Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Konačno slobodan. Poruka ove priče je Isus mi pomaže da budem vjeran. Zlatni stih nalazimo u Mateju 25:23, a tamo piše: Dobro, valjani i vjerni slugo, bio si vjeran nad malim, zato ću te nad velikim postaviti. Jesi li kad nešto sanjao, a poslije se nisi mogao sjetiti sna? Možda si usnio san koji nije imao smisla. Danas ćemo čitati o snovima koji su nekoga jako zbunili. Potifar je Josipa bacio u tamnicu nakon što ga je Potifarova žena optužila za zlo. Bog je znao da je Josip nevin, pa ipak je dopustio da bude utamničen. Katkada Bog dopušta da njegov narod dođe na najneobičnija mjesta, ali sa posebnim razlogom. Bog je Josipa blagoslovio i u tamnici. Upravitelj tamnice primijetio je kako Josip savjesno obavlja svaki posao. Ubrzo ga je postavio da vodi brigu o ostalim zatvorenicima. Tako je Josip sreo faraonovog peharnika i pekara. Jednog dana Josip je primijetio da su jako tužni. Obojica su usnula san koji nisu mogli protumačiti. Josip je znao za snove. Bog mu je dao neke važne snove dok je još bio mlađi. Saslušao je ovu dvojicu. Bog je Josipu pomogao objasniti značenje njihovih snova. I sve što je rekao da će se dogoditi, dogodilo se. Nakon toga Josip je proveo još 2 godine u zatvoru. Jedne noći faraon je usnio 2 sna. U prvome je vidio 7 debelih krava kako pasu na obali rijeke. Iznenada je naišlo 7 mršavih krava i pojelo ih. U drugom snu faraon je vidio 7 jedrih klasova. Odjednom se pojavilo 7 malih šturih klasova i progutalo one zdrave. Snovi su toliko uznemirili faraona da više nije mogao zaspati. Što oni znače? Nitko u faraonovoj palači nije mogao protumačiti ove snove. A onda se kraljev peharnik sjetio Josipa. Ubrzo su ga doveli iz tamnice. Josip je faraonu objasnio da Bog katkada ljudima daje snove. Sada ih je dao i faraonu, a Josipu je dao mudrost da ih protumači. Tvoja 2 sna proriču isti događaj, objasnio je Josip. Sljedećih 7 godina u Egiptu će uroditi obilje hrane, više nego što se može potrošiti. Krave će se ugojiti, a žita će biti u izobilju. Ali nakon njih doći će 7 vrlo loših godina. Neće biti hrane i mnogo će ljudi gladovati. Sagradi više skladišta, sačuvaj višak uroda, predložio je Josip. Ako to učiniš, Egipat će imati dovoljno hrane za godine gladi. Faraon se složio s Josipom. Zaključio je da je Josip vrlo mudar, zato ga je zadužio za izgradnju skladišta. Faraon je Josipu dao službeni prsten, dao mu je novu odjeću, mnogo ljepšu od one koju su mu uzela njegova braća i Potifarova žena, i postavio je Josipa za upravitelja cijele egipatske zemlje. Uistinu, Jahve je bio s Josipom. S razlogom je dopustio da Josip dođe u tamnicu. Kad nam se dogodi neko zlo i mi možemo biti vjerni kao Josip, Bog će nam pomoći da budemo odani njemu, Bogu o kojem slušamo u domu i u crkvenoj obitelji. On može učiniti velike stvari u našem životu, ma gdje se god našli i što god se dogodilo.